Westgate Shopping City ne prestaje iznenađivati svoje posjetitelje. Ovoga puta na red su došli svi ljubitelji nabrijanih automobila, a Westgateova garaža postala je domaćin četvrtog po redu Clem de la Stan Smitha. Imali smo 396 prijavljenih automobila, trenutno ne znamo koliko je točno došlo, to ćemo saznati poslije. Znači radi se o stensu. Stens je znači kad je auto spušten, kad guma sjedi to jest kad rubnjak sjedi na felgi ili na gumi. Znači auto koje u stvari nije za svaki dan. Više od 300 izlagača imalo je priliku tu izložiti svoje nabrijane limene ljubimce. Ali nije svaki auto tunirani. Evo koji su kriteriji da se uopće pristupi ovakvom šovu. Jako dosta automobila smo morali odbiti. Zato jer, ajmo reći, nisu prolazili neke naše standarde i bili smo ograničeni s mjestom. Koji su neki standardi da se uopće uđe u ovakav šov? Znači, auto mora biti spušten, mora imati zanimljivu felgu i mora biti prerađen. Znači, ne može biti klasičan auto sa ceste. Osim razgledavanja ovih vrlo zanimljivih automobila, udruga Croatian Tuned Car za sve posjetitelje pripremila i dodatna iznenađenja. Imat ćemo car limbo, znači pijesak s kojim ćemo aute koji su na zračnom ovjesu, oni će se spustiti, poslije kog ostane najmanje pijeska, on je pobjednik. Bio sam po puno evenata, Hrvatska, Austrija, Slovenija i mogu reći da je ovo jedna od top destinacija u Hrvatskoj. Mislim da bi trebalo više ovaj automobilizam i to druženje dići u Hrvatskoj, znači na još veću razinu i mislim da je Westgate odlična prilika da se mladim ljudima pokaže šta znači ovaj svijet. Odlično, znači ima parkirnih mjesta brdo, možemo napraviti na dvije etaže u stvari iduće godine. Ovaj vikend u Westgateu bio je rezerviran za ljubitelja automobila, a svi oni koji ipak više vole shopping doći će na svoje 15. svibnja, kada je na rasporedu najbolji dan za shopping, West Shopping utorak. Vidimo se! Westgate Shopping City.